Dobrodošli, vrijeme za vijesti. Tvrtka Ericsson Nikola Tesla svoj ured u Osijeku otvorila je prije 5 godina i od početnih 20-ak zaposlenika već stigla do njih preko 100. Mnogi su bivši studenti osječkog Ferita s kojima suradnja traje od prvog dana, a sad je cijela priča konkretizirana potpisom ugovora o suradnji, što će biti i dobitna formula za obje strane. Studenti će za mentore dobiti IT stručnjake i priliku da rade u tehnološki najmodernijem laboratoriju, a tvrtka će rezultate istraživanja moći koristiti za razvoj vlastitih proizvoda. Potpis ugovora u prostorima tvrtke nazočili su osječko-baranjski župan Ivan Anušić i osječki dogradonačelnik Dragan Vulin uz podršku i poruku kako se najbolje stvari događaju kada snage udruže privatne tvrtke, znanstvena zajednica i lokalna i regionalna samouprava, baš kao što je to bio slučaj s dolaskom u industrijsku zonu Nemetin. U Osijeku se održava nastavak projekta Greening the Cities. Projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije preko programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija i vrijedan je ovoga puta 330 tisuća eura. Trajaće do kraja listopada afirmirati zelenu gradnju, a nakon njega ostat će na području Osijeka i opipljiva korist. Naime, nakon što je u prvom projektu iz 2018. energetski obnovljeno i modernizirano i na njeg postavljena fotonaponska elektrana na srednjoškolskom igralištu, u ovom će ciklusu fotoelektrane biti postavljene na sportsku dvoranu Jug snage 150 kW, te dvije manje, jedna na vrtiću Latica, a jedna na kulturnom centru Osijek snage po 30 kW. Epilog sinoćne tematske sjednice Gradskog vijeća Osijeka je odbijen zaključak oporbe koja je inicirala sjednicu na kojoj su komarci trebali biti jedina tema. Vladajući su zaključili da sve što je opozicija tražila i provode, o čemu su tijekom prvih sat vremena sjednice detaljno i govorili predstavnici Odjela za biologiju Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo te grada Osijeka. Docent Vignjević s Odjela za biologiju rekao je kako je Osijek specifičan i ne može se kopirati modele europskih gradova, no zahvaljujući primijenjenim mjerama postignuta je učinkovitost protiv napasnika od 97%, pa je i to već puno dok se iščekuju ispitati i eventualno početi primjenjivati neki novi modeli borbe protiv komaraca. Na sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije većinom glasova usvojen je rebalans županijskog proračuna za 2023. gdje prihodi iznose 172,6 milijuna eura, rashodi 174 milijuna, te višak prihoda od 1 400 000 eura. Prihod od poreza na dohodak raste za 660 000 eura, a povećana su i decentralizirana sredstva za 345 000 eura. Vukovarsko-srijemski vijećnici dali su i suglasnost za nabavku uređaja za mamografiju s tomosintezom vrijednog 250 tisuća kuna za Dom zdravlja Županja. Na ovaj način stvaraju se pretpostavke da se Dom zdravlja Županja opet uključi u nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. Sport. Nakon što su u prvom prijateljskom međunarodnom susretu tijekom priprema u Svetom Martinu na Muri pobijedili češki Bohemians rezultatom 3-2. Nogometaši Osijeka u drugom su pripremnom susretu odigrali neodlučeno 1-1 protiv rumunjskog prvoligaša Petrolula. Rumunji su prvo poluvrijeme riješili u svoju korist rezultatom 1-0, da bi u nastavku nakon obostrano brojnih izmjena bijelo-plavi izjednačili na konačnih 1-1 pogotkom Špoljarića u 85. minuti. Momčad Osijeka pod vodstvom trenera Stjepana Tomasa u subotu 8. srpnja očekuje još jedna provjera protiv mađarskog prvoligaša Fehervara, nakon kojeg slijedi povratak u grad na Dravi, gdje će nastaviti pripreme do prvog kola novog izdanja HNL-a, u kojem će 22. srpnja na novom stadionu Opus Areni na Pampasu ugostiti koprivnički Slaven Belupo. Vrijeme sutra pretežito sunčano, unutrašnjost izumjereno na oblaku. Uglavnom popodne na kopnu lokalno moguć poneki pljusak s grmljavinom, osobito u Slavoni. Najniža temperatura u jutarnjim satima od 13 do 18, a dnevna od 27 do 32 Celzijeva stupnja. U vijestima toliko, više o svemu i drugom pogledajte u našem dnevniku 18. Ugodan nastavak popodneva.